pošto znamo da nisu svi avioni 100%-na proizvodnja zemalja iz kojih dolaze. Naravno da morate te kontakte, razgovore odlagati sa svima i za ono što mislite da je najbolje rješenje i uključiti ostale stakeholdere. Također nalazili smo se u vremenu koje je prije svega bilo povezano upravo sa navedenim potresom, ali isto tako i jedan lockdown koji je bio ne samo u Hrvatskoj, nego je bio u cijeloj Europi. I vi kada komunicirate sa ostalim zemljama koje su bili dio te ponude, isto tako morate uvažiti da nije bilo možda ni prilike za susretom onog trenutka kad ste vi to željeli. To je sve rezultiralo da danas imamo, evo gotovo 12.12. kada je završeno, kada je međuresorna skupina završila svoju podlogu koja će poslužiti vladi za donošenje političkih odluka. U ovim teškim situacijama ja bih rekao da mi imamo jedno superiorno vrijeme ispred nas kojim će odluka biti donešena, čast i slavu Hrvatske vojske i Hrvatskog ratnog zrakoplovstva.